Na istočnoj strani Zagreba, u gradskoj četvrti Maksimir, smješten je dominikanski samostan kraljice Svete Krunice. Samostanska crkva prvi je sakralni objekt izgrađen u Zagrebu nakon Drugog svjetskog rata. Gradnja je započeta 1966. godine, a svečano je posvećena na blagdan Svetoga Dominika, 8. kolovoza 1971. Smještena je na trgu koji je nazvan po zagrebačkom biskupu dominikancu Augustinu Kažutiću, čiji kip, djelo Krune Bošnjaka, resi ovaj prostor. Crkva se ističe suvremenim arhitektonskim i umjetničkim izričajem. Projekt je djelo arhitekta Branka Pinteka. Likovna rješenja oltara s križem i svetohraništem, krstionice i prozorskih vitraja osmislio je akademski slikar Božidar Jušić. Središnji križ u obliku dviju tračnica podsjeća na prošlost četvrti u kojoj se crkva nalazi, nekadašnja željezničarska kolonija. Jušić je autor i reljefnih kompozicija u unutarnjim zidovima crkve. Na južnoj strani su otajstva krunice, a na sjevernoj lađa kao simbol crkve. Kip zaštitnice crkve i samostana djeluje Marije Ujević. Postaje križnog puta oblikovao je Hrvoje Ljubić. U svetištu kraljice Svete Krunice svoje mjesto ima i kraljica instrumenata, orgulje s 20 zvučnih registara. Osim obogaćenja liturgije i drugih glazbenih događanja, sa svojih 1400 svirala pridonose ljepoti skladno oblikovanog sakralnog prostora. Dominikanci su u Zagreb došli 20. godina 13. stoljeća, te su pod geslom reda, Veritas, djelovali do pred kraj 16. stoljeća. Ponovni povratak u glavni grad Hrvatske dogodio se u 20. stoljeću. Gradnja samostana započeta je 1925. a dovršena 1927. godine. Tijekom Drugog svjetskog rata, dio samostana je bio srušen uslijed savezničkog bombardiranja, pa je sadašnji oblik poprimio 1966. godine. Unutar samostanskog kompleksa više je različitih institucija. Tu je središte uprave Hrvatske Dominikanske provincije. Podsjetnik na bogatu prošlost, portreti su prethodnih provincijala i likovi dominikanskih svetaca i blaženika, dok su suvremeno opremljeni prostori mjesto susreta i rada braće i suradnika.
samostan je i kuća formacije novih Dominikanaca tijekom studija. U prizemlju sjevernog samostanskog krila smještena je središnja provincijska knjižnica Hijacint Bošković s funkcionalnom multimedijalnom dvoranom prikladnom za predavanja, koncerte te druga kulturna i duhovna događanja. U njoj se nalazi preko 45.000 knjiga i više od 200 naslova časopisa na hrvatskom i stranim jezicima. Tu je smještena i spomen zbirka s knjižnom ostavštinom Franje Šanjeka, dominikanca, akademika i jednog od najboljih poznavatelja hrvatskog srednjovjekovlja. Njemu u čast, kao i naslovniku knjižnice Boškoviću, postavljene su umjetnički oblikovane spomen ploče, djelo Hrvoja Ljubića. Uređen provincijski arhiv čuvar je prošlosti reda propovjednika na hrvatskim prostorima. Molitva, kojom redovnici posvećuju različita razdoblja dana i večeri, odvija se u skladno uređenoj kapelici, kojom dominira bijela boja dominikanskog habita. Oltarni prostor i ambon djelo su akademskog kipara Ilije Skočibušića. Svojom simbolikom progovaraju kako dominikansko propovjedanje izvire iz Euharistije, marijanske pobožnosti i potpunog pouzdanja u Boga, darovatelja zemaljskog i nebeskog kruha. Zbog novijega vremena izgradnje, samostan nema klaustar poput onih srednjovjekovnih, ali prostrano dvorište pruža mogućnost razmatranja i šetnje u sjeni stabala ili rada, počinka i druženja u hladu vrtne sjenice, koja svojim vizurama prati arhitekturu crkve i samostana.